Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na sat matematike. Brojiti po 5 od 0 do 100 usvojili ste početkom drugog razreda. I to vam izvrsno ide. Što bismo još mogli brojem 5 u drugom razredu? Pa djeco, mogli bismo njime množiti i dijeliti. Pa krenimo. Slijedi obiteljska matematička priča. Petar i Jasna Horvat roditelji su Sanji, Luki i Marinu. Oni čine peteročlanu obitelj. Takvi su obitelji Lovrakovi te Vlaheki. Nas zanima koliko članova imaju sve tri obitelji zajedno. Mi bismo to vrlo lako riješili računskom operacijom zbrajanja. 5 plus 5 plus 5 jednako je 15. Na brojevnoj crti bismo to prikazali ovako. Tri puta bismo se uzastopno za 5 mjesta pomakli udesno. A kako smo mi već sada u drugom razredu i kako smo naučili da je uzastopno zbrajanje istog broja množenje, ovaj račun možemo prikazati i množenjem. 3 puta 5 jednako je 15. Broj 15 je 3 puta veći od broja 5. On je trokratnik broja 5. I možemo odgovoriti na postavljeno pitanje. Sve tri obitelji imaju zajedno 15 članova. Što je to višekratnik broja? Tako je, djeco. To je broj koji je nekoliko puta veći od zadanog broja. Naš današnji zadani broj je broj 5. Pa upoznajmo višekratnike broja 5. 1 puta 5 jednako je 5. 2 puta 5 jednako je 10. 3 puta 5 jednako je 15. 4 puta 5 jednako je 20. 5 puta 5 jednako je 25. 6 puta 5 jednako je 30. 7 puta 5 jednako je 35. 8 puta 5 jednako je 40. 9 puta 5 jednako je 45. I 10 puta 5 jednako je 50. U računskoj operaciji množenja umnožak se ne mijenja ako faktori zamijene mjesta. Pogledajmo. 5 puta 1 jednako je 5. 5 puta 2 jednako je 10. I tako vrijedi u svim jednakostima. Broj 5 puta veći od zadanog broja nazivamo peterokratnik broja. Peterokratnici su i višekratnici broja 5. Brojevi 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 i 50 su višekratnici broja 5. A sada slijedi tablica množenja. Svaka tablica, to već sada jako dobro znate, sastoji se od redaka i stupaca. U stupcima i u recima nalaze se brojevi. U tablici množenja možemo uočiti i znak računske operacije množenja, a to je puta. Strelica nam pokazuje stupac broja 5. Sada ćemo broj 5 pomnožiti brojevima od 1 do 10 i u tablicu množenja upisati višekratnike broja 5. 1 puta 5 jednako je 5. 2 puta 5 jednako je 10. Primjećujete da je broj 10 već upisan u tablicu množenja. Broj 10 je i višekratnik broja 2. Broj 10 je zajednički višekratnik broja 2 i broja 5. 3 puta 5 jednako je 15. 4 puta 5 jednako je 20. 5 puta 5 jednako je 25. 6 puta 5 jednako je 30. 7 puta 5 jednako je 35. 8 puta 5 jednako je 40. 9 puta 5 jednako je 45. 10 puta 5 jednako je 50.
Isto vrijedi i ako množimo retke sa stupcima. Upisali smo u tablicu množenja višekratnike. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Slika u prvom zadatku prikazuje dlan jedne ruke. Ovaj dječak je zasigurno imao sat likovne kulture. Na tom jednom dlanu je 5 prstiju. Koliko je prstiju na 4 takva dlana? Mi bismo ovaj zadatak vrlo lako riješili zbrajanjem. Ali ako znamo da je na jednom dlanu 5 prstiju, na 4 dlana nalazi se 4 puta 5 prstiju. 4 puta 5 jednako je 20. Na 4 takva dlana je 20 prstiju. U drugom zadatku poznati su faktori 5 i 9. Označili smo ih na tablici množenja. Koliki je umnožak? Stupac broja 5 i redak broja 9 moraju se spojiti. Učinimo to. 5 puta 9 je 45. Zapišimo. 5 puta 9 jednako je 45. Umnožak je broj 45. U trećem zadatku Maja ima 4 kovanice od 5 kuna. Ante ima dvostruko više takvih kovanica od Maje. Koliko novaca Maja i Ante imaju zajedno? Izračunajmo Majine kune. 4 puta 5 jednako je 20. Ante ima dvostruko više takvih kovanica. Ante ima 2 puta 4 kovanice, a to je 8. Izračunajmo sada Antine kune. 8 puta 5 jednako je 40. I sada možemo odgovoriti na pitanje iz zadatka. Koliko novaca Maja i Ante imaju zajedno? Zbrojit ćemo Majine kune i Antine kune. 20 plus 40 jednako je 60. Maja i Ante imaju zajedno 60 kuna. Tijekom nastave na daljinu učiteljica je zadala svojim učenicima 2 matematička zadatka. Baš je željela vidjeti tko će imati točna rješenja. Prvi zadatak glasi: broj 6 uvećaj za 5. A drugi glasi: broj 6 uvećaj 5 puta. Učenici su primijetili da se pojavljuje ista riječ, uvećaj. Ali da postoji razlika. U prvom primjeru je riječ za, a u drugom je riječ puta. Ako broj 6 moramo uvećati za broj 5, znači da ćemo ih zbrojiti. 6 plus 5 jednako je 11. A kada broj 6 moramo uvećati 5 puta, znači da ćemo ih množiti. 6 puta 5 jednako 30. Pogledajmo sada zadatak. Broj 5 puta veći od broja 10 umanji za broj koji je za 5 veći od 15. Obratimo pažnju da imamo broj 5 puta veći, njega moramo umanjiti za broj koji je za 5 veći. Zapišimo. 5 puta 10 u zagradi minus 15 plus 5 u zagradi jednako. Računamo umnožak u prvoj zagradi. 5 puta 10 jednako je 50, minus, računamo zbroj u drugoj zagradi, 15 plus 5 jednako 20, 50 minus 20 jednako je 30. Nadam se da vam ovi zadaci nisu bili teški. Djeco, znate li da je 19. ožujka dan posvećen očevima? Poslušajmo matematičku pjesmu o jednom posebnom tati.
Naš je tata junak pravi, za 10 minuta 5 peciva napravi. U 15 minuta već je 5 jaja ispekao na tavi. Za 30 minuta 5 igračaka popravi. A za samo 50 minuta 5 kućica za ptice napravi. Zato tati 5 poljubaca u 5 minuta dati treba. A svakih 5 i jedan zagrljaj velik do neba. Ovo je baš poseban tata, zar ne? Ali to nije sve. Tata je za svoju peteročlanu obitelj ispekao i 15 palačinki. Koliko je palačinki dobio svaki član obitelji, ako je svatko dobio jednako mnogo palačinki? Podijelimo li prvo svakom članu po jednu palačinku? Od broja 15 oduzet ćemo 5. To možemo učiniti još dva puta. 15 minus 5 minus 5 minus 5. Na brojevnoj crti prikazat ćemo ovako. Tri puta ćemo se uzastopno za 5 mjesta pomaknuti ulijevo. Znamo da je uzastopno oduzimanje istog broja dijeljenje, pa ćemo račun zapisati ovako. 15 podijeljeno s 5 jednako je 3. Povežemo li računsku operaciju dijeljenja s množenjem, onda ćemo doznati da je 15 podijeljeno s 5 jednako 3, jer je 3 puta 5 jednako 15. Broj 3 je 5 puta manji od broja 15. Broj 3 je petina broja 15. Doznali smo i odgovor na postavljeno pitanje. Svaki član obitelji dobio je 3 palačinke. Petina je broj koji je 5 puta manji od zadanog broja. Izračunajmo petine sljedećih brojeva, odnosno sljedeće brojeva podijelimo brojem 5 i povežimo s množenjem. 5 podijeljeno s 5 jednako je 1, jer je 1 puta 5 jednako 5. 10 podijeljeno s 5 jednako je 2, jer je 2 puta 5 jednako 10. 15 podijeljeno s 5 jednako je 3, jer je 3 puta 5 jednako 15. 20 podijeljeno s 5 jednako je 4, jer je 4 puta 5 jednako 20. 25 podijeljeno s 5 jednako je 5, jer je 5 puta 5 jednako 25. 30 podijeljeno s 5 jednako je 6, jer je 6 puta 5 jednako 30. 35 podijeljeno s 5 jednako je 7, jer je 7 puta 5 jednako 35. 40 podijeljeno s 5 jednako je 8, jer je 8 puta 5 jednako 40. 45 podijeljeno s 5 jednako je 9, jer je 9 puta 5 jednako 45. 50 podijeljeno s 5 jednako je 10, jer je 10 puta 5 jednako 50. Petina broja 20 je broj 4. Petina broja 35 je broj 7. Petina broja 50 je broj 10. Riješimo sada nekoliko zadataka. Prvi zadatak glasi: dijeljenik je broj 25, a dijelitelj broj 5. Koliki je količnik? Znamo da su dijeljenik i dijelitelj brojevi u računskoj operaciji dijeljenja. Dijeljenik je prvi broj, a dijelitelj drugi broj. Pišemo: 25 podijeljeno s 5 jednako je 5. Količnik je broj 5. Na školskom natjecanju iz graničara sudjelovalo je 20 učenika. Petinu su činili dječaci. Koliko je dječaka sudjelovalo u graničaru? Znamo da je petina broj koji je 5 puta manji od zadanog broja. Zadani broj nam je broj učenika, 20. Pa pišemo račun. 20 podijeljeno s 5 jednako je 4.
Koliko je dječaka sudjelovalo u graničaru? U graničaru su sudjelovala 4 dječaka. Koji je broj između 5 i 15 dijeljiv brojevima 2 i 5? Znamo da su brojevima 2 i 5 dijeljivi njihovi višekratnici. Višekratnici broja 2 su 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 i 20. Višekratnici broja 5 su 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 i 50. Tražimo zajednički višekratnik između brojeva 5 i 15. To je broj 10. 10 podijeljeno s 5 jednako je 2. 10 podijeljeno s 2 jednako je 5. Broj 10 je broj između 5 i 15 dijeljiv brojevima 2 i 5. Učiteljica je ponovo svojim đacima zadala matematičke zadatke s brojem 5. Prvi glasi: broj 45 umanji za 5, a drugi: broj 45 umanji 5 puta. Učenici su odmah uočili da se riječ umanji nalazi i u prvom i u drugom zadatku, a da se razlikuju riječi za i puta. Kada neki broj želimo umanjiti za drugi broj, tada oduzimamo. 45 minus 5 jednako je 40. A kada neki broj želimo umanjiti nekoliko puta, tada dijelimo. 45 podijeljeno s 5 jednako je 9. Pogledajmo kako ćemo to primijeniti u zadacima zadanim riječima. Broj za 5 manji od 35 umanji 5 puta. Znamo da kada broj želimo umanjiti za 5, moramo oduzimati. 35 minus 5. Tu razliku želimo umanjiti 5 puta, pa dijelimo brojem 5. Podijeljeno s 5. Jednako. 35 minus 5 jednako je 30. Dijelimo brojem 5. 30 podijeljeno s 5 jednako je 6. Ma bravo, ovo i nije bilo tako teško. I ponovimo za kraj. Brojevi 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 i 50 su višekratnici broja 5. Broj 5 puta veći od zadanog broja nazivamo peterokratnik broja. Petina je broj koji je 5 puta manji od zadanog broja. Djeco, do sljedećeg sata matematike vježbajte množenje i dijeljenje brojem 5. Veliki pozdrav!